Upisi na fakultete su u tijeku, a oni koji će studirati daleko izvan svog prebivališta u potrazi su za smještajem. Najpovoljniji su studentski domovi gdje se subvencionira cijena, a ona se barem u Rijeci kreće od 51 do 74 eura. Mjesto je teško dobiti, no vrijedi pokušati. Do 26. srpnja studenti se mogu prijaviti na natječaj Studentskog centra Rijeka. Trenutno smo zaprimili oko 1400 prijava, a svake godine to se kreće oko 2000, 1900, 2000, tako da evo, uvijek bude velika zainteresiranost. Kapaciteti koji se nude u studentskim domovima na kampusu i Ivan Goran Kovačić na Podmurvicama te učeničkom domu Lovran zajedno iznose oko 1300 mjesta, što znači da će oko 700 studenata morati potražiti privatni smještaj. Mi imamo u planu objaviti konačnu rang listu tamo negdje do 9. kolovoza, ali nadamo se da će to možda biti prije. Za profesore nudimo nastavničke apartmane u oba studentska naselja u sklopu Studentskog centra Rijeka. Ako su na raspolaganju, nudimo i studentske sobe. Za studente, naravno, nudimo smještaj u jednokrevetnim i dvokrevetnim studentskim sobama. U ljetnom periodu kapaciteti su na raspolaganju za polaznike ljetnih škola, edukacija i seminara, ali i turistima. Tijekom ljeta, kada studenti ne ostvaruju pravo na subvencionirano stanovanje, smještaj se nudi na riječkom turističkom tržištu, što je iz godine u godinu sve više prepoznato. Studentski centar pripremio je i brošuru koja detaljno prikazuje sve mogućnosti smještaja, od studentskih i učeničkih domova i hostela pa do privatnog smještaja, kao i Facebook stranicu, kako bi olakšao studentima ovaj nimalo lak zadatak.